Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacije. Odlične rezultate turističke sezone u Splitsko-dalmatinskoj županiji potvrđuju i najnoviji podaci iz sustava fiskalizacije kao jedan od pokazatelja turističke potrošnje. Pokazuje to i mjesečna analiza Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Split o poslovanju županijskog gospodarstva koja se temelji na podacima Porezne uprave područnog ureda u Splitu, o broju i vrijednosti fiskaliziranih računa poreznih obveznika sa sjedištem u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Tijekom kolovoza u Splitsko-dalmatinskoj županiji fiskalizirano je nešto više od 3 milijarde 197 milijuna kuna, što je za 19,3% više nego u kolovozu 2019. a 52% više nego u istom mjesecu prošle godine. Evo što se tiče samih fiskaliziranih računa za koje imamo podatke koji su upravo izašli jučer za sami kolovoz mjesec i komparirajući ovaj kolovoz mjesec u odnosu na kolovoz protekle godine i kolovoz 2019. godine, on je u svakom slučaju bolji. Ali ono što nas posebno veseli i naše poduzetnike koji su uspjeli, znači u prvih 8 mjeseci 2021. godine, vrijednost fiskaliziranih računa je 2,5% veća nego 2019. godine. Dakle, svi poduzetnici, sve grane su kumulativno dovele do toga da imamo 2,5% veću vrijednost fiskaliziranih računa. Ako govorimo o samome turizmu, naravno to on je očekivano, on je 15% kumulativno u odnosu na 2019. godinu. Što se tiče ovoga samoga kolovoza 2021. godine, on je doista bio neizvjestan jer smo bili svi svjedoci guže po gradu, rezerviranje sobe smještaja u zadnjem trenutku po prilično visokim cijenama, no to je samo dokaz kako tržište ponuda i potražnja diktira jedan nekakav nivo prodaje i nivo realizacije. Nova turistička sezona, koja je premašila sva očekivanja, treba nas pozvati na oprez, ističe predsjednik Županijske gospodarske komore Split Joze Tomaš. Naravno da ne treba ovo biti jedna euforija da je pandemija iza nas, pandemija je i dalje u tijeku. Pozivamo i dalje sve da budemo odgovorni, da se cijepimo kako bi nastavili ovu turističku sezonu i ušli u jesen koja je tradicionalno jako dobra u Splitsko-dalmatinskoj županiji i u samom gradu Splitu. Iz ovoga ne možemo nikakve strategije niti zaključke raditi za sljedeću godinu 2022. godinu, koju vjerujemo da će biti slobodna, gdje će se otvoriti i daleka tržišta, tako da je, evo, izazovi su i dalje pred nama. A jedan od najvećih izazova je nedostatak radne snage. Jer to je nešto što je evidentno da je veliki problem, jer smo bili svjedoci i kroz ovaj pod navodnim znakovima ludi kolovoz koji nam se dogodio, da pojedine sobe se nisu prodavale iz praktičnog razloga jer nije imao tko očistiti te sobe. Bez obzira na cijene koje su izuzetno visoke bile, ali tržište ih je prihvatilo, nedostatak radne snage, educirane i kvalitetne radne snage je ono što moramo raditi, a to je upravo praviti da je ta jedna turistička djelatnost ugodnoga rada, sa malo boljim uvjetima za djelatnike, ali naravno da i naši poduzetnici mogu izaći iz toga u konačnici sa plusom. Rast vrijednosti fiskaliziranih računa u prošlom mjesecu u odnosu na prošlogodišnji kolovoz zabilježen je u svim djelatnostima osim u rudarstvu, vođenju javne uprave, obrane i obveznog socijalnog osiguranja te obrazovanja, koje su zabilježile pad. Mi iz Hrvatske gospodarske komore stalno apeliramo i radimo statistike u kojem pokazujemo koliko je ovisnost o jednoj grani turizma itekako nije dobra. Naime, turizam je toliko jedna fragilna grana koja se upravo pokazala. Znači, zadnjih 20 mjeseci imali smo amplitude otvaranje za otvaranja, samim time i dolaska turista, bilo da je riječ o hotelima, privatnom smještaju, ugostiteljima ili restoranima. Znači, to je vrlo osjetljiva jedna grana, dok se pokazalo u prerađivačkoj industriji, u IT industriji, u drugim industrijama, da toliko nije osjetljivo. Stoga i dalje pozivamo da razmišljamo o novim granama koje će pridonijeti razvoju ove naše destinacije, mislim, Splitsko-dalmatinske županije. Promjenu i modernizaciju prihvatila je i sama Hrvatska gospodarska komora. Znači, već 2019. godine mi smo se digitalizirali, znači naše usluge su apsolutno digitalne kroz digitalnu komoru i sad u narednom periodu upravo razvijamo aktualne konferencije, okrugle stolove u kojima ćemo osvještavati i dalje pomagati i nastojati pomagati i pokazati našim poduzetnicima koji su pravi smjerovi za
za pokretanje nekakvih novih biznisa, koji su trendovi u svijetu i kao što je već spomenuto nekoliko puta, dakle trend je u Europi i u svijetu da je što manji radni tjedan, dakle 4 dana radnog tjedna, ostaje nam 3 dana u tjednu, što će ljudi raditi, bavit će se sportom, bavit će se ugodom življenja, pa samim time i turizmom, a mislim da naša destinacija je takako zavrijedila privući ta 3 dana i one zimske mjesece kod nas. Vrijednost svih izdanih računa u Splitsko-dalmatinskoj županiji od početka godine iznosi gotovo 12 milijardi i 392 milijuna, te je za 2,4% veća nego u 2019. a za 27,2% veća nego u istom razdoblju 2020. godine. Turistička sezona je dakle bila dobra, no kakva će biti postsezona? Smješteni kapaciteti počeli su se popunjavati za mjesec listopad, a očekivanja o postsezone otkrila nam je i direktorica Splitske turističke zajednice Alijana Vukšić. Grad pod Marjanom čest je odabir brojnih turista koji ga posjećuju iz godine u godinu. Priljev gostiju se očekivao i ovogodišnje turističke sezone, no pozitivno iznenađenje bio je mjesec kolovoz koji je premašio sva očekivanja. Brojke nisu mjerilo uspješne sezone, ali je iznimno bitno da se naši turistički djelatnici znaju pripremiti za period koji je pred nama. Iza nas je 8 iznimno uspješnih mjeseci, možda neki brojčani pokazatelj je da je kumulativno od početka godine do sada ostvareno duplo više nego cjelogodišnji prošlogodišnji promet, a to je u noćenjima 85% onog prometa iz 2019. Dogodila se promjena turističkih tržišta. Naime, u većem broju Split su ove turističke sezone posjećivali Francuzi, Njemci i Nizozemci. Došlo je do promjene turističkih tržišta, znači na prvom mjestu su nam sada sasvim neka nova tržišta poput Francuske, Njemci, Nizozemci. Tek tamo na nekom 5., 6. mjestu su nama tradicionalni gosti, Amerikanci i Britanci, ali ovo su gosti koji su ostajali duže, pa su čak i trošili više, što je iznimno bitno za naše turističke djelatnike, jer ovo je za njih bila jedna iznimno stresna i zahtjevna turistička godina. Trebali su uz ona opća znanja i morali su imati jako puno specifičnih znanja kako bi se borili sa preprekama koji su bili pred nama ove godine. Međutim, dokazalo se da su svi njihovi napori bili opravdani. Gosti su došli, ostali su duže i nadamo se kada se do godine vrate ostala tržišta u okruženju, kada konkurencija bude puno veća, da će se te gosti nama vratiti, a da bi se oni vratili, potrebno im je dati uvijek ono malo više, potrebno im je dati neku dodanu vrijednost, odnosno kako mi turistički djelatnici volimo reći, trebaju dobiti zadovoljstvo za novac koji troše u destinaciji, jer će se onda i vratiti. Split je poznat kao grad zabave zbog utjecaja festivala Ultra. No ove godine takvih zabava, baš kao ni prethodne, nije bilo. Epidemiološke mjere su ograničile goste da uživaju u zabavnim sadržajima tog tipa u Splitu, no čini se da turistima takvo što nije predstavljalo problem. Nedostatak zabavnih sadržaja u noćnim satima mogli su osjetiti tek ugostitelji. Činjenica je da samo odgovornim ponašanjem možemo i nastavak sezone generirati sa dobrim brojkama, odnosno ostvariti dobre brojke. Oni su se morali pripremati cijelu zimu i vjerojatno su razmišljali šta i kako raditi. Svi smo mi imali više varijanti. Možda je upravo na snazi bila varijanta koju niko od nas nije planirao, međutim dokazali smo da je grad Split sposoban odraditi jednu zahtjevnu turističku sezonu. Pred nama je posezona, poziv svima, budimo odgovorni, sačuvajmo šta duže sigurnost destinacije u ovom našem zdravstvenom smislu, kako bi se gosti osjećali sigurni i kako bi nam došli i u ovo vrijeme posezone. Optimizam uljeva i postsezona koja kuca na vrata. Pred nama je rujan, očekivanja su jako dobra. To je period koji je rezerviran za goste 3. životne dobi, koji su najčešće cijepljeni, imaju dovoljno vremena, a i novca, pa njih očekujemo u ovom narednom periodu. Ponovo nam se vraćaju grupe, imamo najave dolazaka grupa, a i postsezona je vrijeme nautičkog turizma, aktivnog turizma, pa i poslovnog turizma, tako da su najavljeni brojni manji kongresi. Ponovno nam se najavljuju brojne studijske grupe novinara, snimaju se brojni filmovi u posezoni u gradu Splitu,
Sve su to motivatori dolazaka gostiju i to će zasigurno opet generirati dobre turističke brojke. Pojačani letovi za Split stizat će do listopada, no naglasak tijekom postsezone bit će na autogostima. Kroz naše strateške projekte imamo i strateške projekte koji su upravo idu u smjeru ulaganja u avioindustriju. Nama je iznimno bitno da se produži letovi šta dublje u postsezonu pa i u zimu. Naravno, oni moraju biti komercijalno opravdani. Uz naša sufinanciranja biti će lakše i što više njih i zadržati u destinaciji. Međutim, gosti koji su dolazili ovo ljeto nisu samo bili avio gosti, to su većinom bili gosti iz okruženja koji su dolazili vlastitim automobilima i također su generirali velike brojke. Tako da se nadamo, ako i ne bude dovoljno aviolinija koje su nam iznimno bitne i za poslovni turizam, da će onda gosti dolaziti i vlastitim prijevozom, ali onda moramo biti svjesni da će to biti gosti iz okruženja jer daleka tržišta jednostavno je nemoguće dovesti u destinaciju ako nema avio prijevoza. Rekla je direktorica Splitske turističke zajednice Alijana Vukšić. Zataškana priča o naknadama Hrvatskim željeznicama za korištenje zemljišta u svrhu izgradnje privremenog autobusnog kolodvora izašlo je na vidjelo. Naime, grad Split, koji se tijekom mandata gradonačelnika Krstulovića Opare obvezao u 5 godina platiti HŽ-u oko 6 milijuna kuna, niti jedan račun nije pokrio. Osim toga, HŽ polaže pravo na Splitski pazar s obzirom da se radi o njihovoj zemljišnoj čestici. Prometni problemi ne javljaju se samo po pitanju novca, već i neprofesionalnosti zaposlenika. Evo kako ove probleme namjerava riješiti nova splitska vlast. Na sjednici Splitskog parlamenta nekoliko pitanja upućenih splitskom gradonačelniku Ivici Puljku bila su vezana uz promet. Splitskog gradskog vijećnika stranke Centar Nenada Uvodića zanimala je naknada za korištenje zemljišta Hrvatskih željeznica u svrhu izgradnja autobusnog kolodvora. Isto pitanje 2019. godine uputio je tadašnjem gradonačelniku Andri Krstuloviću Opari. Ovo je još jedan kostur iz ormara koji smo saznali u Bitiće. Neki dan je dogradonačelnik Ivošević bio na sastanku sa Hrvatskim željeznicama i oni od nas potražuju 1,3 miliona kuna zbog toga što im nije plaćeno, niti ovo što su imali obavezu plaćanje grad Split, a ne samo to, nego zbog toga što nije plaćeno, grad Split nije mogao dobiti neka od sredstava koje su Hrvatske željeznice davale kao potporu u krizi, tako da iz te strane nismo ta sredstva dobili, tako da je taj dug od 1,3 miliona kuna, nažalost, dug grada koji je ostao od bivše vlasti. Mi ćemo sve pokušati napraviti da se to smanji i da taj dug bude na neki način ili manji ili da pokušamo razgovarati da ga uopće i nema, jer taj projekt je zaista bio takav da nije koristio nikome. Detalje sa sastanka Hrvatskih željeznica otkrio je splitski dogradonačelnik Bojan Ivošević. Imao sam priliku petak biti na sastanku sa Hrvatskim željeznicama i ne znam odakle da vam počnem. Ugovor, dužni smo s kamatama malo preko 1.300.000 kuna. Nismo dobili niti COVID odbitak, ajmo to reći, na navedeni ugovor, jer da bi ga se zatražilo i dobilo kad su ga išli tražiti pred krajem mandata, nije smjelo imati dugova prema HŽ-u, a iz nama nepoznatih razloga niti jedan račun nije plaćen od strane grada prema HŽ-u za navedeni projekt. Znači, otkad je započeo projekt privremenog kolodvora, niti jedan račun nije bio plaćen. Sada ćemo pokušati sklopiti nekakvu vrstu nagodbe s HŽ-om gdje bi taj dodatak na ipak oprost, tamo reći COVID mjere, ipak uračunali, ali da dogovorimo nekakvu dinamiku isplate. Doduše imamo olakotnu okolnost da i oni duguju nama po pitanju komunalne naknade, spomeničke rente i još nekih drugih nameta koji su oni prestali plaćati onog trenutka kada je grad Split prestao izvršavati svoje obaveze. No to nije jedini problem. Nije usjek pruge na Pazaru. I to nije problem od jučer. Ja sam malo ostao frapiran da prvi dokumenti sežu iz 2015. godine, nakon toga 2019. godine i unatoč brojnim njihovim upitima i sastancima nikad grad Split nije riješio navedeni problem. To je da je HŽ vlasnik usjeka pruge u sklopu tržnice Pazar, što znači da tržnica, kako je prošla vlast zamislila da ostane nepromijenjena Pazaru gradu, je nemoguća, jer mi tu djelatnost ne možemo vršiti na čestici koja nije naša. Tako da sad imamo novi problem. Eto, želim informirati javnost i vijećnike s HŽ-om oko usjeka pruge gdje mi ne možemo
ići u sklapanje ugovora na navedenom području, inače smo podložni tužbi HŽ-a. Mi ćemo to pokušati riješiti, ali eto, da ste informirani, problem je dijagnosticiran 2015. najavljen vlasti 2019. s obzirom da je isticala koncesija. Iz meni nepoznatog razloga vlasti grada Splita odlučile su ignorirati potpuno legitiman zahtjev HŽ-a, pa ćemo eto sada svi vjerojatno još jednom morati raspravljati o tržnici i njenom obuhvatu na području Pazara. SDP-ov vijećnik Davor Matijević uputio je pak pitanje o neorganiziranosti prometnog redarstva, posebice tijekom turističke sezone, prozivajući voditelja odsjeka za redarstvo Gorana Dlaku. Što se tiče samog prometnog redarstva, ne bi ulazio u dubinu problema, ali problem je velik, ne samo u operativnom smislu, već i međuljudskih odnosa, i radi toga mi smo pokrenuli postupak preseljenja prometnog redarstva iz prostorija kraj prve policijske postaje u zgradu Banovine, jer vrlo teško je uvesti reda negdje gdje ti nije na dohvat ruke i gdje ga ujutro ne možeš kontrolirati, ne možeš za vrijeme radnog vremena i apsolutno ne možeš vidjeti što se događa unutar te jedinice. Ta jedinica iz godine u godinu pokazala se vrlo neoperativna, pa čak ja bih rekao, nije to bilo niti do prošle vlasti, već je, u njoj ima nekoliko pojedinaca koji se trude naći razlog kako ne raditi svoj posao. Pitanje se odnosilo i na nedavni incident u kojem su sudjelovala dva prometna redara, a o čemu kruži priča da je jedan od njih napao kolegicu, zbog čega je bio na službeničkom sudu, fizički nasrnuo na kolegicu o čemu postoji protokolarna prijava, te verbalno napao drugu kolegicu. I ja znam da su one slike, snimke grozne, sa redarom se i pričalo, on će poraditi na načinu svog postupanja, ali isto tako samo vas molim da uzmete u obzir da osoba koja u godinu dana na svom poslu bude 4 puta fizički napadnuta, ne znam, ako je iko od vas bio u životu fizički napadnut, onda znate kako je to u tih 5 sekundi prvog udarca, da nije vam sve jedno, hoće li vas neko zatući s leđa šipkom, hoće li vas neko gurnuti pod auto i nešto slično. Neprofesionalno postupanje na kojem smo mu rekli da poradi, a što se tiče ovih drugih optužbi, ja mogu reći da radi nezdrave atmosfere u tom prometnom redarstvu, tu vam optužbe idu s jedne strane na drugu i s druge na prvu. Vi ste sad ispričali samo jednu priču, ovu drugu priču ne želi niti pričan, nego ćemo se mi baviti, ja vam vjerojatno, i nadležne institucije. Izričito je rekao splitski dogradonačelnik Bojan Ivošević. U turističko-ugostiteljskoj školi u Splitu na konferenciji Kompetencija za turizam predstavljen je projekt Regionalnog centra kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva s ciljem jačanja institucionalnih i ljudskih resursa u svrhu povećanja njihove mogućnosti na tržištu rada. Niknut će tako u sklopu turističko-ugostiteljske škole na Marjanu hotel, čija će izgradnja započeti početkom sljedeće godine. Turističko-ugostiteljska škola započela je s prvim javnim nabavama po pitanju izgradnje regionalnog centra kompetentnosti, a veliku potporu u ovom projektu koji će omogućiti moderan način obrazovanja pruža im Splitsko-dalmatinska županija, koja je i osnivač ove škole. Izgradit će se mali butik hotel, ali i specijalizirane učionice za praktičnu nastavu. Splitsko-dalmatinska županija kao osnivač turističko-ugostiteljske škole značajno participira u ovom projektu sa gotovo 60 milijuna kuna vlastitih sredstava da bi se projekt realizirao i u tom smislu dajemo maksimalnu potporu u realizaciji projekta. Prisutni smo od samog početka ideje samog centra kompetencije koji je već godinama u fazi realizacije. Evo, tek sad ulazimo u završnu fazu, projektne aktivnosti su započele i odvijaju se po dinamici kako je to zacrtano. Ono što nas očekuje u iduće 2 godine su značajnije aktivnosti u smislu samog izgradnje objekta, gdje ćemo kroz dogradnju i izgradnju škole imati jedan akademis, dakle jedan mali butik hotel koji će služiti učenicima za praktičnu nastavu, ali zajedno s tim će se napraviti i niz specijaliziranih učionica za praktičnu nastavu. Nama je najvažnije da razina obrazovanja i kvaliteta obrazovanja u sektoru turizma i ugostiteljstva sa realizacijom ovog projekta će se dići na jednu puno veću razinu i da ćemo imati educiran i kvalificiran kadar za rad u sektoru turizma i ugostiteljstva. Sama zgrada
Sama zgrada će biti nekakav ono poligon koji je nužan da bi se sve aktivnosti mogle provesti, ali svi gledamo zgradu u biti, ovdje su važni oni meke vještine, odnosno rad na ljudima, na novim programima, na usavršavanju. To je nešto što je najvažnije, zapravo na takav način ćemo dignuti učeničke kompetencije na jednu i kompetencije polaznika obrazovanja odraslih na jednu višu razinu, što će nam u konačnici dati bolji turistički proizvod koji ćemo bolje moći prodati i koji će zapravo značiti održivost jednu, jer nećemo morati imati više turista, zaradit ćemo više. To bi nekakva osnovni cilj, znači dizanje ljudskih potencijala na jednu višu razinu. Projekt se svidio i splitskom gradonačelniku Ivici Puljku. Izuzetno veliki potencijal i meni je jako drago. Ja čestitam svim kolegama koji su dobili ovaj projekt u kojem će se cijela ova škola transformirati, postati puno modernija. A s druge strane, ono što je vrlo važno, razvijat će se kompetencije i jedan segment koji je izuzetne važnosti, to je segment cjeloživotnog obrazovanja u kojem će se neki ljudi koji će se preorijentirati, to jest različite nove kompetencije, tako da će i oni biti kompetitivniji na tržištu rada. Radi se o najbolje ocijenjenom projektu u Republici Hrvatskoj u konkurenciji regionalnih centara kompetencija. Ja sam siguran da će realizacija novog projekta to i dokazati i da će sama održivost projekta koja je vrlo bitna nakon same realizacije, da će to i pokazati. Ovaj projekt bit će od izuzetnog značaja za unapređenje turističkih djelatnosti, a samim time i turizma u cijelosti. Upravo da bi pratili svjetske trendovi, da bi bili u korak sa vremenom, a ujedno i konkurentni na ovom zahtjevnom turističkom tržištu, najvažnije je znanje. Nekada turistički djelatnici vole reći da je znanje moć, jer da bismo se borili sa velikom konkurencijom uz one sve opća znanja potrebna su i specifična znanja koja su baš nužna u turizmu. Stoga ovakva sticanja znanja i razmjena znanja i iskustava je iznimno bitno, i to ne samo da ga stiču naši učenici, već i nastavnici i mentori, kao i svi djelatnici u turizmu, jer samo sinergijskim djelovanjem i razmjenom znanja iz iskustava možemo biti konkurentni. Radovi će započeti početkom 2022. godine. Znači, što se tiče gradnje, ona bi trebala vjerojatno početkom iduće godine krenuti, znači iza nove godine, znači javna nabava ide idući tjedan, znači sve predradnje su napravljene, znači postupak ugovaranja i toga će trajati negdje do nove godine, kad bi mi trebali seliti sa ove lokacije i premjestiti se negdje u, pretpostavljam, neke osnovne škole u gradu Splitu. Regionalni centar kompetentnosti unaprijedit će i obrazovanje odraslih u ovim zvanjima. I na tom dijelu ćemo mi jako unaprijediti našu ponudu. Mi sad imamo 20 različitih programa, ali mislim da promjenom zakona o obrazovanju odraslih i uvođenjem vouchera, ako ste to ste kroz medije provlači, onda će biti mogućnost da neki zaposlenik ili nezaposlena osoba dođe s tim voucherom u školu i pita mogu li ja kod vas dobiti određena znanja kako bi to mogao iskoristiti na tržištu rada. Kroz regionalni centar kompetentnosti turističko-ugostiteljska škola i partneri će razvijati 5 cjelovitih kvalifikacija. Razvijat će se novi moderni program kurikulum u redovnom obrazovanju za zanimanje hrvatski turistički sektor i 4 nova programa kurikuluma u obrazovanju odraslih, koja će se odabrati iz postojećih prijedloga zanimanja, kao što su gastronom specijalist za dalmatinske delicije, voditelj integralnog upravljanja kvalitetom u destinaciji, event menadžer, voditelj odjela hrane i pića, malih hotela, prijamnog odjela hotela i obiteljskog smještaja. Također će se razvijati i 10 djelomičnih kvalifikacija, ali i jedan međunarodni program na engleskom jeziku. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav.